kreće veliki makeover u suradnji ekstravaganta i talasoterapije Opatija, a prvi je korak odabrati idealnog kandidata. Audiciji su se odazvali oni željni promjene, a razgovor s našim stručnjacima najbolje je prošao za ove 4 dame. Veselim se svemu što će se sad dešavati dalje. Zašto to želiš? Zato što cijeli život imam borbu sama sa sobom. Moje želje su svakako promijeniti jednom zauvijek taj problem koji me prati već duže vremena. Ovdje znam da ću uz pomoć stručnjaka stvarno ostvariti najbolji mogući rezultat i jako se veselim tome. Priveli smo se s ciljem naučiti loviti ribu, a ne da mi riba bude servirana na tanjuru. I očekujem dobru zabavu i lagala bi kad bi rekla da ne očekujem pobjedu. Moj cilj prijave je naravno da se isto dugo borim s malo kilaže i voljela bi malo estetski se dotjerati u red, ipak sam prešla 40 i htjela bi izgledati malo ljepše. Eto, tako sam htjela uz potporu ovih divnih ljudi možda i uspjeti to što želim. Pred kandidatkinjama je veliki posao, no nakon određenog probnog perioda samo će jedna dobiti priliku otići s makeoverom do kraja. Mi nudimo nešto što nije toliko skupo, što je moguće da ljudima u Hrvatskoj učinimo da ih potaknemo na promjenu životnog stila. To je u konačnici najteže, time se bavimo. I odabrali smo 4 kandidatkinje koje vjerujemo da će poslužiti kao primjer mnogima. Ovo će biti najopsežniji makeover na kojem smo ikada sudjelovali. Uključeno je baš sve, od nutricionističkog i psihološkog savjetovanja do vježbi i estetske kirurgije, stomatologije, a sve će trajati do srpnja. Moj dio je taj nutricionistički dio gdje ćemo mi poraditi na gubitku prekomjerne tjelesne težine naših kandidatkinja. Sve kandidatkinje koje su se prijavile su visoko motivirane, one su prije provodile dijete koje su bile relativno neuspješne, znači njima je potrebno stručno vodstvo, visoko održavanje motivacije i na neki način životna transformacija. One su svjesne da je to jedna dugotrajna promjena životnih navika. Mi ćemo nastojati u njih postići jednu konkretan gubitak tjelesne težine i to u jednom početnom periodu da one budu visoko motivirane, a kasnije ćemo, znači i tijekom toga ćemo raditi edukaciju kako održati tu željenu postignutu i ciljanu tjelesnu težinu. Kao šlag na kraju preobrazbe nastupit će i plastična kirurgija na čelu s doktorom Vidasom. Sigurno će moja djelatnost naći mjesta u toj njihovoj preobrazbi, vjerojatno na kraju, kada se završi proces takozvanog mršavljenja. U tim slučajevima zaostaje višak kože ili ovako neki dio tijela koji treba korigirati. Bit će ovo dugi proces preobrazbe koji ćemo pomno pratiti u svim njegovim fazama. Kandidatkinjama želimo puno sreće i ustrajnosti. Pred njima nije nimalo jednostavan zadatak.